Na moguće nepravilnosti u Hrvatskom veterinarskom institutu doktor veterine Tomislav Bedeković i prije je upozoravao. U našoj emisiji otkriva nove šokantne spoznaje i postavlja pitanje: jesmo li protiv bjesnoće trebali cijepiti životinje baš svake godine ili je to bio način izvlačenja novca? Na ovo sam se odlučio zato jer sam i vidio i presudu koja je donešena protiv HDZ-a gdje gospodin Plenković kaže da se to ne događa u njegovom HDZ-u, međutim to se događa. Hrvatski veterinarski institut je drugi najveći javni institut u Republici Hrvatskoj koji je izravno, znači, u rukama HDZ-a i gdje sam ja kroz 2 godine uspio dokazati da ne posluju po zakonu. Tomislav Bedeković 13 je godina zaposlenik Hrvatskog veterinarskog instituta. Znanstveni je suradnik u laboratoriju za bjesnoću i opću virologiju. Već je nekoliko puta javno upozoravao na čudne poslove u veterinarskom institutu. Ovaj se veterinar sad odlučio otići i korak dalje. Radi se o tome da Hrvatski veterinarski institut svake godine dobije izravno od Ministarstva poljoprivrede oko 80 do 90 milijuna kuna sredstava. Novac koji institut dobiva od Ministarstva poljoprivrede strogo je namjenski. 90 milijuna kuna namijenjeno je za testiranje cjepiva i provjeru zdravlja životinja. Međutim, Bedeković tvrdi da se s većinom tog novca radi nešto sasvim drugo. Trenutno je na računu negdje oko 150 milijuna do 200 milijuna kuna. To je novac koji je na računu i taj novac je i za vrijeme sadašnjeg ravnatelja i za vrijeme bivšeg ravnatelja, taj novac je bio protuzakonito oročen. To je potvrdio i upravni nadzor. Da su oni oročavali ta sredstva jer se stvorio višak od 150 do 200 milijuna kuna. Oročavanja novčanih sredstava su vršena od 2017. godine do 2019. uz prethodne suglasnosti Upravnog vijeća i nadležnih ministarstava. I to Ministarstva znanosti i obrazovanja Republike Hrvatske i Ministarstva poljoprivrede Republike Hrvatske. Međutim, ono što je u svemu tome zabrinjavajuće i ono što ću ja sada po prvi put progovoriti je način na koji su se stekli tih 150 milijuna kuna. Radi se o tome da uopće jedan dio pretraga Hrvatski veterinarski institut nije radio. Ja kad sam se zaposlio tamo, to je bilo prije ulaska u Europsku uniju, provodile su se nadzori karantene, odnosno životinje koje su dolazile izvana, bile su obvezne testirati se na različite bolesti. Ja sam bio tamo, ja sam bio prisutan. Kad sam se zaposlio, ja sam postavio pitanje jer sam vidio da se ništa ne radi, a nalazi se izbacuju van. Riječ je o pretragama rađenima prije 2013. Dakle u mandatu ranijeg ravnatelja. Koliko je sadašnjoj upravi poznato, gospodin Bedeković nije navedeno nikada prijavio institutu. Reći ću vam još nešto, isto ekskluzivno. Na mene se radio pritisak da pišem nalaze za vakcinu, testiranje vakcina. Dolazile su, znači, vakcine se testirati. Pisalo se, a nije se odrađivalo. Nije se odrađivalo, evo. Znači, to je lako provjerljivo. Isto je lako provjerljivo. Jednostavno, dobite vakcinu, proizvođač traži da se testira da li ima unutra virusa, kakav je virus, koji je titar virusa. Nije se radilo, pisalo se. Što se pisalo? Pisalo se da vakcina odgovara. Uopće niste izanalizirali? Ne. Ja ovdje imam 2 dopisa od strane Ministarstva poljoprivrede koji potvrđuju da oni uopće ne znaju troškovnik, da uopće ne znaju troškove tih pretraga i da se za to obratim Hrvatskom veterinarskom institutu. Znači, oni plaćaju nešto, a ne znaju koliko plaćaju. Hoćete još nešto? Interesantno je, recimo, čuli ste za kravlje ludilo, je li tako? Pa sada. Kako je to postao visoko profitni posao? Na taj način da su se 2 puta naplaćivali reagensi, odnosno kitovi za pretragu. Tako lijepo. Znači, vi ste radili pretrage, međutim, sam materijal koji ste vi kupili naplaćivani su klaoničarima, a u isto vrijeme se to pravdalo i Ministarstvu poljoprivrede. Znači, 2 puta ste naplatili istu stvar. Eto, na taj način je došlo do viška od 150 do 200 milijuna kuna. Na taj način. I to su upoznati svi sa tim. Znači, to nije problem, vjerujte mi, to nije problem provjeriti. Nema govora o tome da bi institut 2 puta naplaćivao jedan posao, nego se jedan posao naplatio samo jednom. Da bi ja to dokazao da je tako,
Ja sam priložio, znači sve i DORH-u i USKOK-u i na sve nadležne institucije. Troškovnik jedne pretrage, gdje je vidljivo da je taj troškovnik friziran. Znači nešto što košta 4 kune ili 2 kune je prikazano da košta 100 kuna. Iz Ministarstva poljoprivrede niko nije našao svrsishodno to prekontrolirati. Nemamo nikakvih saznanja o tome na koju se konkretno pretragu predmetni upit odnosi. U 2021. godini Ministarstvo poljoprivrede je po prvi puta obavilo reviziju nad obavljanjem poslova dijagnostike bolesti životinja, laboratorija za dijagnostiku klasične svinjske kuge, molekularnu virologiju i genetiku Hrvatskog veterinarskog instituta u Zagrebu, tijekom kojeg je između ostalog revidiran i postupak nabave te količine nabavljenih reagensa za pretrage na bolesti klasična i afrička svinjska kuga. Izrada završnog izvješća je u tijeku. Međutim, Bedeković navodi još nešto. Govori, kaže, iz prve ruke, jer bio je voditelj laboratorija za bjesnoću i opću virologiju i predstojnik odjela za virologiju. Kad sam ja postao šef, ja sam to prekinuo. Znači, ja to nisam htio pisati. Bio je pritisak na mene i od strane ravnatelja i od strane, znači, jedne osobe, odnosno šefice koja je vodila segment lijekova, da mi to i dalje radimo. Smijenili su me 2019. Znači to kad je počelo. Ne? Nakon toga, to je smijenjen, a na tom mjestu sam bio nekakvih 7-8 godina. Na kojem mjestu? Na mjestu voditelja laboratorija za bjesnoću i opću virologiju i na mjestu predstojnika odjela za virologiju. Posebno je zanimljivo pitanje cijepljenja životinja protiv bjesnoće. Trebamo li cijepiti životinje svake godine kao što se to činilo, a i danas se čini, ili svake 2 do 3 kao što je praksa u većini zemalja Evropske unije? Mi smo cijepili, znači, od perioda te 2016. znači do 2020. pse svake godine i izbijali nepotrebno građanima novac iz njihovih džepova. Koliko se tim putem zaradilo? Na godišnjoj razini oko 5 milijuna eura. Mi smo zadnji slučaj bjesnoće imali 2014. 2 godine nakon toga stekli su se uvjeti da se zemlja proglasi slobodnom od bjesnoće i da se uvede cijepljenje svake 2 ili 3 godine. Znate, zašto to nije napravljeno? Nego su oni htjeli, znači, i od strane upravo veterinarske komore. Oni su htjeli i dalje da cijepe. Zašto da cijepe? Svake godine. Svake godine. Zašto? Zato jer je to izravna dobit preko, ja sam napisao čak jedan članak, objavljen je u eminentnom časopisu, mislim da se radi, znači, oko 5 milijuna eura. Za napomenuti je da je gospodin Bedeković protiv instituta u kojem radi podnio u posljednje 2,5 godine cijeli niz prijava, što kaznenih, što prijava Državnom inspektoratu, pučkom pravobranitelju, niz tužbi Općinskom radnom sudu i Upravnom sudu, kao i na desetke podnesaka upućenih Ministarstvu znanosti i obrazovanja i Ministarstvu poljoprivrede kao nadležnim ministarstvima, a da nikada nijedna takva prijava ili tužba nije rezultirala bilo kakvom osuđujućom odlukom. Istodobno, činjenica je da se protiv gospodina Bedekovića vodi postupak radi otkaza ugovora o radu, te različiti kazneni postupci, sa štovanjem Boris Habrun. Nakon što sam ja zatražio taj pravilnik zašto je meni otkazan ugovor o radu na mjestu voditelja, koji ja sudskim putem osporavam, zašto sam ja isto smijenjen s mjesta predstojnika odjela, zašto je protiv mene pokrenuta su 2 stegovna postupka koja u jednom sam proglašen nevino, oslobođen sam, naravno, a drugi jednostavno nije završen jer nemaju argumente. Tomislav Bedeković i dalje traži odgovore na pitanja. Obraća se Veterinarskom institutu, DORH-u, USKOK-u, vladi, predsjedniku Republike. Nije čak mogao saznati, kaže, ni koje ministarstvo osnivač instituta, jer osnivački akt nikad nije dobio na uvid. Gdje god vi pitate, oni imaju odgovor i prebacuju na drugu stranu odgovornost. Kada vi dođete u Ministarstvo znanosti, oni prebace odgovornost na Ministarstvo poljoprivrede. Kada dođete u Ministarstvo poljoprivrede, oni prebace odgovornost na Ministarstvo znanosti. Međutim, od toga svi jako dobro žive. Vi na taj način nemate odgovornost. Stalno prebacujete. Ja vam mogu pokazati hrpu zanimljivosti dokumenata gdje se jedanput pozivaju na Ministarstvo znanosti, jedanput na Ministarstvo poljoprivrede. Vi sad možete reći ministru Fuchsu zašto niste smijenili upravno vijeće. On će reći ja nemam većinu. Vi bi se začudili koliko uopće nije tamo interes poljoprivreda niti napredak poljoprivrede. Znači, jer jedino tamo je zapravo to da se ti novci prebace iz Ministarstva poljoprivrede, koji su državni,
na Hrvatski veterinarski institut i da postanu vlastita sredstva s kojim onda pojedinci mogu raspolagati kako hoće. Najkvalitetniji ljudi sa instituta odlaze. Znači ljudi koji su stručni, ljudi koji znaju i ljudi koji su trebali biti perspektiva. Znači ja jednostavno ne mogu ići protiv sebe. Ne mogu pojmiti da neko javno dobro može koristiti u privatne svrhe. Pa nema veze, gledajte, pa mislim, nek dobijem sad otkaz, nek dobijem sve, uopće mi je tak sve jedno. Međutim, ja poručujem samo premijeru Plenkoviću, i dalje se to radi, i dalje tako radite, i upoznati se s tim. Ne možete reći da niste, znači svi su znali, od ministra Fuchsa, ministrice poljoprivrede, oni to znaju. Ravnatelju Hrvatskog veterinarskog instituta Borisu Habrunu ponudili smo da stane pred kamere i odgovori na teške optužbe Tomislava Bedekovića, no tu je mogućnost odbio. S druge strane, Tomislav Bedeković traži da se njegovim tvrdnjama i dokazima ozbiljno pozabavi DORH i institucije ove države. I jedini je to način da se sazna što je u ovom slučaju istina, a što laž.